večer, ja sam Neda Tadić i iz trećeg dnevnika izdvajamo. U Bosni i Hercegovini je 277 novoinficiranih koronavirusom. Glavni tajnik UN-a upozorio, suočeni smo s najvećim globalnom ekonomskom krizom od Drugog svjetskog rata. Središnje izborno povjerenstvo ovjerilo prijave 87 političkih stranaka za lokalne izbore. Obilježena 27. godišnjica zločina nad Bošnjacima u naselju Vrbanja kod Bugojna. U Bosni i Hercegovini je 277 novoinficiranih koronavirusom. U Federaciji BiH su 182 nova slučaja, u Republici Srpskoj 86, dok je u Brčko distriktu 9 novooboljelih. Epidemiološka situacija nije zadovoljavajuća i evidentan je pritisak na zdravstveni sustav, kažu nadležni, i ponovno pozivaju na pridržavanje zaštitnih mjera. Oporavile su se 34 osobe. Od posljedica zaraze koronavirusom u našoj zemlji do sad su preminule 253 osobe. Član stožera za izvanredne situacije u Zvorniku preminuo je od COVID-19, rekao je komandant stožera Zoran Stevanović na izvanrednoj konferenciji. Nakon što je u ponoć uspostavljen rad urgentnog centra opće bolnice primarius dr. Abdullah Nakaš Sarajevo, koji će raditi 24 sata dnevno, pregledana su 54 pacijenta, od kojih su 4 zadržana na daljem liječenju. Prije podne nije bilo velike gužve i duljih čekanja, a primarna razina zdravstvene zaštite u kantonu Sarajevo poštuje raniji dogovor i nakon trijaže pacijente za sekundarnu razinu zaštite upućuje u opću bolnicu. Saopćeno je iz ove zdravstvene ustanove. U Republici Srpskoj ovog vikenda provode se pojačane inspekcijske kontrole ugostiteljskih objekata zbog pogoršane epidemiološke situacije. Kontrola se odnosi na poštivanje preventivnih mjera. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske najavili su mogućnost uvođenja obveznog nošenja zaštitnih maski na otvoreno. Prema posljednjim podacima, u Srbiji je 9 osoba preminulo od COVID-19, čime je ukupan broj umrlih porastao na 461. Virus je potvrđen kod 389 osoba. Na Kosovu je od posljedica zaraze koronavirusom preminulo 6 osoba, a registrirano je 145 novih slučajeva zaraze. Hrvatska je prijavila 116 novih slučajeva zaraze, te je broj aktivnih slučajeva dostigao 1204. Ministar zdravstva Vili Beroš najavio je da će za sve koji se žele testirati na koronavirus bez uputnice, testovi pojeftiniti za gotovo 2/3. U Sloveniji su potvrđena 24 nova slučaja zaraze. Slovenija će od ponedjeljka na svim graničnim prijelazima s Hrvatskom izdavati rješenja o obveznoj karanteni putnicima iz zemalja koje su na listi epidemiološki nesigurnih. Na toj listi i Bosna i Hercegovina. U posljednja 4 dana broj zaraženih koronavirusom u svijetu povećan je za milijun, odnosno sa 13 na 14 milijuna. Britanska vlada priopćila je da privremeno prekida sa svakodnevnim izvještavanjem o broju umrlih od koronavirusa, jer smatraju kako je moguće da se s brojem umrlih preuveličavalo. Broj zaraženih koronavirusom u Indoneziji prešao je broj zaraženih u Kini nakon što je ova južnoazijska zemlja prijavila nova 1752 slučaja zaraze. Predsjednik Irana Hasan Rohani rekao je da je prema procjeni zdravstvenih dužnosnika 25 milijuna Iranaca zaraženo koronavirusom, a oko 35 milijuna u riziku od zaraze. Izvješće koje imamo kaže kako je više od 200.000 pacijenata hospitalizirano, a isto izvješće sugerira kako moramo procijeniti da će virusu biti izloženo 30 do 35 milijuna ljudi. Glavni tajnik Ujedinjenih naroda Antonio Guterres upozorio je da smo suočeni s najvećom globalnom ekonomskom krizom od Drugog svjetskog rata i najvećim kolapsom prihoda od 1870. godine. Upozorio je da 100 milijuna ljudi može biti uvučeno u krajnje siromaštvo, a glad može porasti do povijesnih razmjera. Guterres je rekao da mikroskopski virus koji je svijet bacio na koljena zapravo otkriva koliko je svijet krhak, ali i nedostatke u zdravstvenom sustavu koji se godinama zanemaruju.
Dragi prijatelji, nejednakost definira naše vrijeme. Više od 70% ljudi u svijetu živi s rastućom nejednakošću dohotka i bogatstva. 26 najbogatijih ljudi na svijetu posjeduje jednako bogatstvo koliko i polovica globalne populacije. Ali dohodak, plaće i bogatstvo nisu jedine mjere nejednakosti. Šanse ljudi u životu ovise o njihovom spolu, obiteljskoj i etničkoj pripadnosti, rasi. Čelnici Europske unije i dalje pokušavaju doći do kompromisa o proračunu i fondu za oporavak od krize izazvane epidemijom koronavirusa. Austrijski kancelar Sebastian Kurz rekao je da dogovor još nije na vidiku. U odnosu na jučerašnji sastanak, predsjednik Europskog vijeća Charles Michel predstavio je novi prijedlog za sporni paket oporavka Europske unije. Predlaže se smanjenje bespovratne pomoći za 50 milijardi za koliko bi povećali dio za zajmove. Međutim, pitanje je kako pratiti novac koji se dodjeljuje državama i dalje je ključna točka, rekao je nezvanično jedan diplomat. Prolazimo kroz fazu zastoja. Sve je složenije nego što se očekivalo. Mnogo je pitanja o kojima razgovaramo, koje još nismo u stanju riješiti. Ali pozivam sve čelnike da odobre Europsku uniju sljedeće generacije, što je plan za europski oporavak. Njemački znanstvenici traže 4000 dobrovoljaca koji će prisustvovati eksperimentalnom koncertu u Leipzigu kako bi se utvrdilo koliki je rizik od prenošenja koronavirusa na manifestacijama koje okupljaju veliki broj ljudi. Eksperiment organizira tim istraživača sa Univerzitetske klinike u Halleu. Dobrovoljci će na koncertu morati nositi FFP2 filter maske. Koncert će biti održan 22. kolovoza, a na njemu će nastupati popularni pop pjevač Tim Bensko kako bi se ponašanje publike što više približilo stvarnosti, navode organizatori. Nakon što je 27. srpnja potonuo brod s migrantima u Turskom jezeru Van, pronađeno je još 9 tijela, čime je potvrđeno da su smrtno stradale 54 osobe. Čini se da je brod koji je potonuo prevozio 55 do 60 migranata, izjavio je ministar unutarnjih poslova Sulejman Solju. U vezi s ovim incidentom uhićeno je 5 osoba, javio je danas Reuters. Jezero Van nalazi se blizu granice Turske sa Iranom, gdje migranti iz Irana, Afganistana i drugih zemalja redovito dolaze u Tursku, krećući se zapadno prema Europi. Središnje izborno povjerenstvo Bosne i Hercegovine je ovjerilo prijave 87 političkih stranaka za lokalne izbore 2020. godine, zakazane za nedjelju 15. studenog. Odbijena je prijava stranke Napredna Srpska jer nije otklonila nedostatak. Ovjerene su prijave i 81 neovisnog kandidata te 4 neovisna kandidata pripadnika nacionalnih manjina. Odbijene su prijave za sudjelovanje na izborima 16 neovisnih kandidata jer ne ispunjavaju zakonom propisane uvjete. Udruga Put pravde iz Banja Luke, koju je osnovao dio članova skupine Pravda za Davida, prije 3 dana dobila je suglasnost Gradskog odjela za komunalne poslove za postavljanje štanda na Trgu Krajine. Međutim, već danas im je komunalna policija oduzela odobrenje za postavljanje štanda zbog, kako kažu, neprimjerenog sadržaja. U Banja Luci je održan drugi modul Akademije socijalnog poduzetništva. Riječ je o edukativnom programu kojim se žele osnažiti postojeći i potencijalni socijalni poduzetnici i socijalna poduzeća kako bi se smanjila nezaposlenost i socijalna isključenost u Bosni i Hercegovini. Skup je uz podršku Veleposlanstva Kraljevine Nizozemske u našoj zemlji organizirao Centar za razvoj društvenog poduzetništva Globus iz Banja Luke. Socijalno preduzetništvo podrazumijeva širok spektar poslovnih aktivnosti koje su usmjerene na stvaranje društvene koristi, dakle ostvarivanje društvenih ciljeva. Tu se, na primjer, radi prije svega kroz naš projekat o poboljšanju prilika za zapošljavanje i socijalno uključivanje marginalizovanih osoba u Bosni i Hercegovini, kao što su osobe sa invaliditetom, mladi ljudi i drugi. Ono što mi pokušavamo naučiti ovdje i što ćemo pokušati primijeniti kod nas u Cazinu u Rumunjsko-Sanskom kantonu, to je primjena tog socijalnog preduzetništva koje garantira održivo zapošljavanje kako osoba s invaliditetom, tako svih marginalizovanih grupa, odnosno stanovništva u BiH.
Polaganjem cvijeća na spomen obilježju u naselju Vrbanja kod Bugojna obilježena je 27. godišnjica zločina nad Bošnjacima. Naime, u razdoblju od 17. do 28. srpnja u napadu HVO-a ubijeno je 45 civila od 19 do 82 godine, a deseci stanovnika bugojanskih naselja Vrbanja, Crniče i Vrpeć su zarobljeni. Prisjećajući se tužnih dana srpnja 1993. godine, članovi obitelji ističu ogorčenje što je nakon 27 godina za ovaj zločin osuđena samo jedna osoba, Slavko Šakić. Vrbanja je za nas nekad bila... Ovdje se nema više šta reći, ovdje je sve rečeno, toliko godina se govori, ali se ništa ne radi, nažalost. Ovdje se treba raditi, a ne govoriti. Zločinaca ima u sve tri nacije. Prema tome, neka odgovara bez razlike nacije. Onaj koji je počinio taj zločin, on mora da dođe pred lice pravde. U organizaciji Međunarodnog centra za izgradnju povjerenja u Banja Luci je večeras otvorena manifestacija Vezeni most, koja će trajati do 23. srpnja. Zbog epidemiološke situacije izazvane koronavirusom, ove godine će biti organizirane samo manifestacije na otvorenom. Zbog svega očekuju i manje posjetitelja, Banjalučana iz dijaspore. Svečano otvaranje biće večeras u dvorištu rodne kuće na Sihe Kapidžić Hadžić uz polaganje cvijeća na spomen ploču. Prije podne je u znak sjećanja na civilne žrtve rata spušteno cvijeće niz vrba s mosta u Banja Luci, uz poruku "Ne ponovilo se" i "Gradimo mir zajedno". Poruka je mir, izgradimo mir, pružimo ruku pomirenja i suživot, zajednički suživot u našoj dragoj Bosni i Hercegovini i u ovome našem gradu. I sama dijaspora nije došla ove godine u velikom broju kao što obično i dolazi. Ali opet bit će koliko toliko svijeta. Toliko u trećem dnevniku. Sve informacije pronađite i na portalu bhrt.ba. Doviđenja.